Dobar vam dan, dobrodošli u Vijesti. Jedan od mehanizama kako zadržati poljoprivrednu proizvodnju u Slavoniji, osigurati ostanak mladih na selu i otvarati nova radna mjesta, zasigurno je korištenje europskih sredstava. Nova šansa za sve poljoprivrednike su mjere ruralnog razvoja. Dio brodsko-posavskih proizvođača već je prikupio značajna iskustva i to kroz korištenje predpristupnih fondova te IPARD programa. Pozitivna iskustva ima i proizvođač jabuka Stipo Velikanović iz Trnjana. Samo kroz IPARD u sklopu mjere 101 ulaganja u poljoprivredna gospodarstva uspio je povući više od 800 tisuća kuna i to za podizanje nasada voća, izgradnju i opremanje sustava za navodnjavanje te sustav za zaštitu od tuče. Vrijednost projekta se negdje, što moja sredstva, što smo išli sa kreditom, negdje preko 2 miliona kuna. U tom programu IPARD-a smo išli na podizanje nasada, nove sadnice, stupove i mreže protiv tuče, sustav za navodnjavanje, ograda i uzeli smo stroj za branje jabuka, takozvani plukotrak. On vam, nemate gajbe, nemate kante, nemate, ne znam, torbe, nemate one kengure koje ženama otkinu ramena kod berbe, imate trake, na tom stroju može brati negdje 8 do 10 žena. Pust granični prijelaz Slavonski-Bosanski Brod bio je to u srijedu nesvakidašnji prizor za doba ljetnih godišnjih odmora. No s razlogom, kako je policijska uprava Brodsko-Posavska i najavila, promet je bio zatvoren otprilike sat vremena i to zbog uklanjanja zrakoplovne bombe iz Drugog svjetskog rata. Kako smo doznali, bomba je još prije 12 sati uklonjena na siguran način, uklonio je češki tim ronilaca pirotehničara. Tijekom prošle godine ronioci su pronašli tu bombu koja potiče iz Drugog svjetskog rata. Kako se bomba nalazi na teritoriju Bosne i Hercegovine, oni su angažirali ronioce kako bi ju danas izvadili i uništili. Mi smo sa svoje strane poduzeli sve da obavijestimo javnost, dakle preko Hrvatskog autokluba, preko lokalnih medija, preko svih medija u Republici Hrvatskoj, tako su i kolege u Bosni i Hercegovini se napravili da svi saznaju vas. Blagdan Svetog Lovre, đakona i mučenika Katoličke crkve iz 3. stoljeća, svečano je jutros proslavljen i u Slavonskom Brodu na gradskom groblju kojem je Sveti Lovro zaštitnik. Nedavno je obnovljena i grobljanska kapela posvećena tome svecu. Blagdansku misu u zajedništvu desetak svećenika predvodio velečasni Josip Matanović, župnik Brodske župe Svetog Dominika Savija. Sveti Lovro poznat je po tome što je rimskome sucu odašnjeg vremena doveo sve siromahe i predstavio ih kao najveće blago katoličke crkve. Zbog toga je đakon Lovro osuđen na mučeničku smrt. Lakomi prefekt je normalno da je poludio i stavio ga je na mučeništvo i tu ga je najviše, kaže, posebno poznat da ga je pekli na roštilju. I jedna legenda kaže, Sveti Lovro, kad je ispekao, kad je ispečen sam s jedne strane, okrenio na drugu stranu. Znači, što je bitno pod Svetoga Lovre? Njegovo dobročinstvo, znači ljubav prema siromasima i druga stvar, njegova hrabrost. Koliko je to danas potrebno biti hrabar. Svjedočiti svoju vjeru u svim ovim okolnostima života koje danas svijet donosi, koje nameće različite, drugačije poglede osim kršćanski, tako da evo, hrabrost svjedočenja vjere je uzor nam je Sveti Lovro u tom. Evo. Nakon svjetskog prvenstva u Osijeku, Češke Otrokovice ugostile su strijelce sportskog samostrela na Bohemija svjetskom kupu. Nastupila je reprezentacija Hrvatske. U svim kategorijama Hrvatska imala svoje predstavnike, a koji su prvi dan odigrali izvrsne rezultate po izuzetno vrućem vremenu. Standardni dio reprezentacije su i dva Brođanina, Željko Tijan u kategoriji seniora, te Oliver Mofardin kod kadeta. Hrvatska je tako sa 7 strijelaca osvojila 5 zlatnih i 2 srebrne pojedinačne medalje, te jednu zlatnu i jednu srebrnu ekipnu medalju. U pojedinačnom dijelu smo u 5 kategorije bili prvi. Dakle, u kategoriji muškaraca Domagoj Peregrin je pobjedio, u kategoriji žena pobjedila je Mihajla Oborovečki, u kategoriji juniora pobjedio je
Luke Štrbenac u kategoriji kadeta Borna Banovec i u toj istoj kategoriji natjecao se i Oliver Mofardin, on je bio drugi. A u kategoriji senjora ja sam bio jedini predstavnik i bio sam prvi. U većini krajeva promjenjivo i nestabilno, mjestimice uz kišu i pljuskove s grmljavinom koji lokalno mogu biti izraženi. Vjetar slab do umjeren jugoistočni, najviša dnevna temperatura danas raste do 38 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima, hvala što ste bili s nama i lijep pozdrav.